Chelsea je još jednom fucking potrošio 100 milijuna eura da bi doveo još jednog igrača. Sramota. Brate, ovaj Chelsea je sramota, nogomete je sramota, ovi transferi su sramota, sve je to postala totalna fucking katastrofa koja nema doslovno veze sa mozgom, ali nikako. Jučer u subotu sam snimio cijeli offside, nisam ovo spomenuo jer se još ništa nije ni dogodilo. I danas ujutro se probudim ovo izeditirati, probudim se sa vijestima da je Chelsea još jednom, brate, uspio potrošiti nenormalne novce, da još jednom bace ono novce u zid pa da vide hoće li se, ono, hoće se nešto zalijepiti hoće li nešto dobro slučajno za promjenu ispast. Brate, katastrofa, mora sam ovo ubaciti u ovzid jer realno, i kao je navijam za Chelsea, kao treba bi biti sretan, kupili su još jednog igrače, brate, kao prvo... Ko je to? Ko, ko, neko je, znam ko je to, gledao sam ga malo na YouTube-u poprati u neku situaciju i prije, znaš, kad, kad je trebao potpisati za Arsenal, koji tip govori da voli od djetinstva mačka mu se zove po stadionu Arsenala ili taka neka situacija. Tip voli Arsenal više nego išta. Na svom Instagramu je ovaj čovjek stavljao proteklih tjedan dana fotke u Arsenalovom dresu, lajko od Artete slike, lajko mu komentare na Instagramu, stavljao na storije, svašta, postove, ne znam nije šta je, pričao sa navijačima, lajko like dresove, kupovo od Arsenala, priča kako je najveći navijač i završi na kraju Chelsea za 100 miliona jer su ovi ponudili, ne znam, tipa 10 više od Arsenala ili koliko. Katastrofa, brate, šta se događa? Čućete kasnije, ovdje se sam tipa Lukasu Perezu, koji je poljubio grb Deportiva, koji je obožava, platio 500 tisuća eura čovjek svojih novaca, samo da ode u treću ligu i igrat za svoj klub. O, I onda imaš ovake, brate, ljubim dres od Arsenala, ali evo, Chelsea, dao si mi na sedam sezona ugovor, pa ću o, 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 otići kod tebe. Kata fucking strofa, brca, katastrofa, Katastrofa, šta, ka, na, na šta, nije to sve, ono što sam zapravo htio spomenuti, za, zašto je ovo sramota, zašto o, je ovo ono, teški debakal. Chelsea je potrošio ove sezone 80 miliona na Fofanu 65 miliona eura na Kukurelu Na Sterlinga 56 miliona Ovaj Badiašili iz Monaka 308 miliona Kulibali 308 miliona Ima još 18 miliona 12, 12, 12 za još jednog Fofanu Brate sve Fofane su kupili 20 miliona će dati za Felixa Samo Maltene da bi mu platili plaću I ovo što su platili atletiku I to sam kasnije spominjao u obsjedu I, I to su potrošili prošle godine 113 milijona dali za Lukakuja, sezona prije tega 80 za Haverca, 53 za Wernera, 50 za Chirvala, 40 za Ziječa, 24 za Mendija, sezona prije tega 45 za Kovačiča, to je prošlo ok, onda Kepa 80 milijona, Pulisic 64 milijona, Žoržinjo 57 milijona, ako ideš dalje, Morata 66 milijona, Baka Joko fucking 40 milijona, Drink Water skoraj 40 milijona. Kako oni ka ne, oni ne smiju, nijedan klub ne bi trebao trošiti toliko, točka, nema uopće rasprave, ne bi trebali, 355 milijuna eura su potrošili ove sezone, prošla sezone 118, prije tog 247, znaš koliko su prodali ove sezone 56, prošla sezone 124, uh, prije toga 57, Katastrofa sine da, Nijedan klub Pričao sam kasnije za Mesija u ovom ovsidu sve se realno veže. Messi u nude 350 milijuna po sezoni. Prate, nogomet je posto smiješan, ove stvari su smiješne, to treba nekako regulirati. Onaj financijski fair play je ono kompletni proljevo do, od, od ičega. City se posro po njima, ono sa odvjetnicima, ono prije par godina. Uh, kad su ih dotukli, brate, ovi mi nisu mogli prikeljiti i dokazati im da su radili sranja. Brate, ne, re, ne smije se ovo događati. Random tip koji je odigrao, koliko, koliko je odigrao? Odigrao je 50 utakmica, odigrao. Za, za šahtar On košta 100 miliona 100 miliona košta Felix košta 120 miliona Nito nije prošla Felix je za ovog magija I, Čisto da kažem Ne kažem ja da će ovaj tip biti loš Ali za kakve sve igrače Nek postane najbolji na svijetu Ali kakvi igrači su za 50, 70, 100 miliona Odlazili i napravili doslovno ništa ogromni novci, brate, ogromni. I, I još ću jednom reći, rekao sam kasnije ovo se do brate, profesori rade za 700, 800, 900 eura. Ubijaju se. Ljudi rade na, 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 na ulici, popravljaju ceste, brate, za 500 eura ne kažem ja da ovi ne bi trebali biti toliko plaćeni, ako ti neko da hoće dat toliko lovu, nek ti da, ali ono, jedni gladaju, drugi doslovno igraju 50 utakmica u karijeri i dobiju 100 miliona. I još imaš klub koji potroši milijardu u, u četiri sezone. Katastrofa, to je to, idem još ovo govno od klipa ubaciti u ovu i onda nastavljam dalje K kak, je, ono, kak sam ga i snimio jučer. Ako mi je, brate, žao bale Vidio jadan da je počeo dovojiti igrače iz Hajduka i rekao, I'm too old for this shit, brate, otišao u mirovinu, odlučio bolje igrat golf do kraja života, nego se i dalje bavit nogometom u takvim uvjetima. <laughs> Šalim se, naravno, bez prodancije. Realno, postoji još ono stotine loših fora koje se na ovu temu mogu iskoristit, ali neću, jer treba Bela pošteno ispratit ko legendu, brate, kakav je i bio. Apsolutna legenda, realno. I zato pozdrav ekipa Šta ima radom se da imate Apsolutno brutalan dan Bale je bio igrač za velike utakmice Sigurno Poslije Cristiana Ronaldo je bio drugi Najbolji strijelac finala Lige prvaka Zabio je ukupno tri gola I svi su bili Brate, krucijalni su bili Realno svi golovi u finalima su krucijalni Pogotovo Lige prvaka Ali njegovi su stvarno bili bitni I bili su nevjerojatni U 2018. uboje dva protiv Liverpoola Jedan je bio onaj gol sa Škari jedan od najboljih golova u finalima ikad. Zabio je 2014. E, protiv Atletika u 110. I za preokret protiv Atletika kad su i osvojili. Znači krucijalan, krucijalan igrač u velikim utakmicama. Da ne pričamo uopće o onom kad je Bartri oduzeo ono 10 godina života. Brati mu je skinio doslovno. I skinio mu realno i pola vrijednosti ono na transfer marktu. I, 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 i uživo kad ga je pretrčao u finalu španjolskog kuba. Brate, k'o je da imao motor u guzici a Bartra koda je išao u invalidskim kolicima, znači sašio ga, zabio, to je bilo finale kupa Španjolske i to su osvojili nevjerojatno šta je čovjek radio u svom prajmu, nevjerojatno šta je radio realno kroz cijelu karijeru. Osvojio je pet puta Ligu prvaka, tri puta La Ligu, klasično hrpetinu kupova, super kupova i zapravo htio sam kao nešto više čak pričati o u i onda mi je na trenutak palo na pamet da li je Kane Možda Bale, ali u nekom paralelnom svemiru u kojem je Kane isto tako odlučio otići iz Tottenhema. Jako čudno ovo razmišljanje će biti jako ono out of the box situacija. Morate malo ono se makniti da bi razmislili o ovom. Ali, stvarno, kad pogledaš, nije toliko različito i nije toliko neizgledno trenutno da bi. Kane mogu završiti karijeru bez trofeja ako ovako nastavi. O, o, ne, ne, nužno bez trofeja, dobro, digo je onaj auspuh kad su svojili Audi kup, ali i glavno stvarne prave trofeje koji su ozbiljni, ne ovim Mickey Mouse kupovi. Znači, da, da, da li se to realno moglo dogoditi? Da Kane bude na razini ne, ne bejlo. možda čak i veći, da je on otišao tamo gdje su ga linkali, a linkali su ga i sa Realom, sa svim velikim klubovima, bio je na knap, ali onda je ispokreten, pa je potpisao još ogrom on ugovor, pa se onda nešto žalio, neću sad ulaziti u Kejnovu priču, ali u totalno drugačijem smjeru bi mu karijera otišla. I taj smjer bi vjerojatno bio bolji. Daleko od tog da ja serem po da ima lošu karijeru, ali realno trofeji će se na kraju ipak gledat. Šta god bilo, on, on sad ima skoro 30 godina i još uvijek nije podigao ništa iznad svoje glave. Još ništa nije zapravo slavio sa, sa svojim klubom, a niti naravno sa reprezentacijom. Možda ja serem za sve ovo, ali realno jedna stvar za razmišljati. Onako hipotetski kad gledaš neku situaciju tu, brate, Belih je digao 22. 22 trofeja, 5 Liga prvaka, 3 La Liga, sve ono što sam nabrojao, 22 trofeja u karijeri i, i onda kad te pogledaš sa druge strane igrač, pa neću reći istih mogućnosti, možda čak i oću i doslovno kao ništa. Bale, da se vratim na njega, na svojem top levelu, bio je legendaran. A sve što je imao u sebi, brate, za klub, toliko je još davao i za Vels. Sa ogromnim, ogromnim srcem igra za to repku. Postoje realno njihov najbolji igra svih vremena. I, i, i apsolutno zaslužio da, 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 da ga svi ispratimo na najbolji mogući način. Gareth Bale je ikonetina realno kad poglaš kako igra kad poglaš šta je napravio kad poglaš koliko dugo je to radio ne nužno ovih par godina kad se klatio i kad imao svojih problema na, na na zalasku svoje karijere ali ali tip je bio nevero jatan pa onda idemo i na jedan od najgorih transfera, brate, svih vremena, barem trenuta. Ok, nije baš ni transfer, nego je posudba, ali svejedno stoji, jer Chelsea je, brate, doslovno dao nenormalne, nenormalne, nisu to nenormalni novci, kao općenito kad poglašu nogometu, ali za ovakvu posudbu je nenormalno. Atletiku i Felixu će dati ono, i Bubrek bi im očito dali kako je krenilo. 11 miliona su uplatili Atletiku za posudbu i rekli da će plaćat 100% Felixu. Felixove plaće. Što ispadne oko 17 miliona eura, čini mi se, jer njegova je plaća 250 tisuća eura. Tjedno, tjedno, tjedno. Tjedno, brate. Tjedno. Tjedno, da još jednom spomenem, što bi značilo nekih još 6 miliona na ovih 11 će biti. I pošto je Felix jednu tekmu upropastio sa crvenim kartonom, a sljedeće tri ne smije igrat, to je doslovno četiri utakmice i to je oko 2 miliona eura, što je propalo. Doslovno propalo, ošlo nigdje. Niko, ni, nik. mislim, ošlo, ošlo kod Felixa i ošlo Atletico. Ali niko drugi, brate, se nije usrećio od tih novaca. Kata fucking strova, brate. Chelsea je ispoj iz svih kupova što se tiče engleske, pa tekme te nije ni mogu igrat. Došao je kad se moglo igrati još 21 tekma u, u Premier Ligi, jedno je dobio crveni, još tri ne smije igrati, znači ostalo mu je 17, još plus eventualno koja tekma u Ligi prvaka, jer zavisi gdje će tamo, igraju sa Dortmundom u osmini finala. I kad pogledaš, kad pogledaš, koliko je kao novaca po utakmici, zapravo plaćen on, plaćeno to sve koliko će Chelsea dati novaca, već je 2 miliona doslovno propalo ni za šta, kata fucking strofa. I što je najgore od svega, čovjek je izgledao najbolje na terenu. Po prvi put, nakon par mjeseci, Chelsea je stvarno izgledao kao da ima ikakvog pojma šta napravi tu napadu. I izgledali su kao da nisu kompletno sranje, kao da ideja zapravo postoji to je naj... Kao, gledao sam u utakmicu, taj prvi dio gledao sam njega, bilo je šok, majke mi moje, nisam mogu vjerat. Bili ste na Instagramu, vidjeli na storima, možda nisam toliko stavljio za dobre stvari, jer sam ih više sprdao u tim trenucima, ali nema veze. Ali i, i, u komentarima smo pričali, sjećam se kao, Felix stvarno izgleda dobro. I onda, kata fucking strofa, brate, katastrofa, dobije crveni, sezona upropaštena. I, znaš mi je uopće jasno, i da nije bilo tog crvenog. Nije mi čak nužno jasan baš taj transfer. Sezona je realno upropaštena. Kupove ne mogu osvojiti jer su ispali iz njih. Deseti su u, u, u premier ligi što bi značilo ne mogu doći u top 4. Nema šanse, ne, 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 nema to te stvari koje oni mogu naprijed do kraja da završe u top 4 i da odu u, u, u ligu prvaka. I za što su ga onda uopće točno doveli? Nisu za konferencijsku, nisu za Europa ligu da se kvalificiraju. boli ih realno briga. I su ga doveli da osvoje ligu prvaka. Nisam siguran šta, jer nije, kao, da li nije bilo pametnije možda samo tih 20 miliona, 17, koliko je već, dodat na neki transfer e, koji će biti preko ljeta i, i osigurat nekog igrača koji će doći, a ne za ovo. Nisam siguran kakva je situacija ovo točno bila i kakav je to transfer bio. Čudno, realno čudno. Kao što je i čudno, o, ova ponuda iz Al-Hilala za Mesija. Ponuda od apsolutno nenormalnih 350 milijona dolara po sezoni. Dobit će fucking duplo veću ponudu nego što ju je dobio Ronaldo. Duplo veći ugovor nego Ronaldo, a ta već ponuda i ugovor od Ronalda je izvan svake pameti, brate. Nogomet ide u totalno krivom smjeru. I, i, i diskutabilno, da li bi uopće ovo trebalo biti dozvoljeno, ako ćemo biti iskreni. Možeš ti biti, brate, Messi, možeš biti Ronaldo, možeš biti bog s nebesa koji je sišao si na teren i zabio hat-trick, ali realno ne bi niko nikad trebao dobijati ovake novce. Neki od vas se ubijaju na poslu za smiješnu plaću, za, brate, za 500 ili 700 eura. Se neki od vas koji gledaju video ubijaju za tu plaću. Možda ne vi, ali vaši roditelji, vaši mama i tata, vaše sestra, vaši prijatelji ubijaju se, mrcvare se za to. Za 500 eura. Ljudi završavaju fakultete, rade u struci, neki su profesori, doslovno odgajaju buduće naraštaje, za smiješne novice rade. I onda neko u tjedan dana zaradi koliko neko, ne, neki profesor zaradi ili neće ni zaraditi u cijelom svom životu. Daleko od tog da kažem da Messi i Ronaldo ne zaslužuju to. Dok ima nekog ko će im to platiti, ne kuzmu. Zaslužili su. Ako neko ti hoće dati toliko novaca, uzmite novce. Broske da ovom profesoru neko da 250 miliona i on bi uzao 350, nije ni bitno. Ali nešto je, jel da je nešto čudo, nešto je iskrivljeno, brate, jedni gladaju, drugi se kupaju u šampanjcu i ono žive na kavijaru. Čudno je, brate, kad gledaš, to, to su, postale su neke brojke koje je doslovno kao, otupio si. Pogledaš kao, oni nude za mesija 350, tebi je to nek, doslovno kao, skrol. kao bolite, znaš, nije postalo ni čudno, postalo je sam kao neka stvar. Ne, ne znam, čud, čudna mi je ta situacija. Napišite mi šta vi mislite o tom, tipa sad evo gledam i ovo Chelsea i City i PSG, ovo što izbjegavaju financijski fair play. Taj financijski fair play je zapravo u startu bio smiješan i od uvijek je bio smiješan i, jer svi su ga uspjeli zaobići osim nekih klubova na koji su se baš naguzili. Šta, im, šta, se događa s tim? Kao, i, može li pametnije, može li bolje I, ili ovo stvarno postaje ono kao više nije za narod da li se ta situacija događa ne znam, kad budem imao šta pametnije za reći reću, sad ću ostaviti ono samo da je čudno, jer nisam uspio dovoljno razmisliti to mi je samo palo na pamet, kad sam to vidio kao 350 miliona nije, nije, ti, nije ti realno bitno, kad imaš milijardu šta je 350 miliona a šta je nama, jer nama to ne ide ni, džepa, ni u džep, čudna jako situacija ali, da se vratim na ove prekrasne stvari, baš na prekrasne, prekrasne koje sam spominjao u prošlom offside Sjećate se one romantike o kojoj sam pričao, Lukas Perez vratio se u Deportivo La Coruña, da otplatio svoj ugovor iz kluba iz prve lige da bi otišao pomoć svom ono dječačkom klubu u treću ligu. Čovjek se vratio u prvoj utakmici, zabio fucking dva komada na prepunom stadionu pred navijačima koji su fucking izgorili. To je nogomet, brate. To je priča. Čovjek je dao 500 tisuća, 700 tisuća, koliko je dao eura svojih da ode pomoć klubu kojeg voli. To je, brate, nogomet. Vrhunski. Prekrasno. Poslije proslave gola poljubi grb. Brate, ti si ga zaslužio poljubiti. Ako ga je Iko zaslužio poljubiti, ti si ga zaslužio poljubiti. Nešto vrijedi, ne, taj poljubac na grb nešto vrijedi, treba vrijediti. Nekad glam Lukakua, poljubio brat dresu Devertona, poljubio dresu Chelsea, poljubio dresu Uniteda, poljubio dresu Dintra, poljubio dres, poljubi, sve osobe na svijetu poljubio čovjek. Apsolutni respekt za Lukasa Pereza. Pratit ću deportivo do kraja sezone samo zbog toga, jer ovake stvari se ne viđaju svaki dan. A vratio se i Haller, ne samo na trening, kao što sam spominjao u prošloj utakmici, nego je došao u prošlom obsedju, nego je se vratio i u utakmicu, zabio hat-trick u prijateljskoj, nakon što je ušao tipo u 10-15 minuta, ne znam koliko zaboravio sam, ali je ušao zabio hat-trick. Rekao sam, vrijeme je da se dirnete, brate, za jaja, jer poslije toga vam može biti samo dobro u životu. Vratio se čovjek nakon dvije operacije, nakon ne znam koliko rundi kemoterapije, užasno sam sretan zbog čovjeka, nevjerojatno. Svi poslije videa, roknite na Google, samo pregled, testi sa, pogledajte kako se provjerava, otkrite na vrijeme, ako otkrijete nešto, postoje velike šanse da nećete imati nikakvih problema, ako, ono, ako ne nađete ništa, a brate, diro si se za jaja, još samo nešto proguglaš i o, sve jedno si dobar. Brutalno, svaka čast za Halera, jako sam sretan, i zbog Halera, i zbog Pereza. A, pazi, ovog nizozemskog Modrića sine i FFHS objavili su najboljih 11 za 2022. Nekoliko čudnih stvari se ovdje događa. Modrić recimo sa nizozemskom zastavom. Luk Modrik <laughs> situacija. Znaš šta, A, glavna stvar nisam svako pogriješi. Ta, ta grafika je, ok, krivu zastavu stavili, realno nije bitno, ali zašto sam uopće stavio ovo? Da pokažem koliko su zapravo kompletno retardirani ovi izbori kad ih stavljaju u ovakve formacije koje doslovno nemaju veze sa mozgom, ali nikako. Teški 4-3-3 sa Mesijem na ljevom veznom i halandom na desnom krilu. Ako hoćeš ikakvi kredibilitet ili išta, objavi 11 imena samo njih 11 je bilo najbolje. Doviđenja. Nemoj stavljati, stavi neke slike. Nemoj stavljati u formaciju 4-3-3. Nemoj stavljati ako je glupa i ako nema nikakvog smisla. Sad bi mi kao trebali pogledati, oni su napravili izbor, trebam se diviti kako su oni to sastavili, realno kreten do kretena i ovo sastavio di, di, po kojem kriteriju ovo ima smisla? Debakl. Ali ajmo mi onda na Nemelu Tarupanu, jer ovako nešto se ne događa često, koja se dogodila Juventusu Tarupana. Koja se nije zapravo dogodila od 1993. Mislim da je onda zadnji put Juventus primio pet komada. Imali su strašnu seriju. Sad od osam utakmica za redom e, pobjeda. Osam utakmica za redom su pobjedili sa nula primljenih golova. Ako sam ja to dobro vidio video u tih osam tekmi. I, I onda su došli kod Napolija u goste. Primili pet komada bez da su se brate okrenuli kak spada. Sedam golova su primili do tog trenutka. U sedamnaest tekmi sedam golova primili i onda dođe Napoli imazne Mazne im pet, brate. Sad su pobjeli na deset bodova od njih i nemilo gaze prema naslovu. Napoli je zabio 44 gola u 18 utakmica, a samo su dvije ekipe zabile više od 30. Inter i Milan. Dva puta ove sezone su zabili pet komada u ligi. Tri puta su zabili četiri gola u utakmici. Ubijaju, doslovno ubijaju. Evo situacija, evo slika kako izgleda kad je neko prvi na polu sezoni u seriji A i koliko se često ili rijetko zapravo dogodi da ne uspiju izdržati to do kraja. U zadnjih 14 sezona, ove slika sa 14 sezona, je četiri puta prvak bio neko drugi, a dva puta od četiri puta je Napoli baš ispustio tu prednost i baš je Juventus ih preskočio na kraju. Realno, znali su to i zato su bili toliko nemilo nabrijani. I što su dobri, još su bili nabrijani. Jedna sezona je Napoli imao 91 bod u ligi. 91 fucking bod! Nisu osvojili jedna, jedna, od te, jedna od te dvije sezone. 91 bod su imali, brate. Juve ih je uspio prestići. I sad su rekli, neš majici, brate, mi ovo odrađujemo. Spominju sam Chelsea, a nisam spominju Tarupanu. Moram i to. Uh, nisam dovoljno Kenjo po njima. Tu na Instagramu jesam, to sam već rekao, tamo sam ih izubio, ali treba i ovdje. U zadnjih devet ligaških tekmi imaju samo jednu pobjedu i to kod kuće protiv Bornuta. U tih devet tekmi su zabili šest golova, primili su deset. Nerealno su loši. Užasno izgledaju na terenu. I, I još otkad je Tuhel bio zadnjih par mjeseci su bili loši, sad se samo nastavilo. Muka ih je gledat. Ovo što se dogodilo sa Felixom u čeres pet minuta, brate, je bio doslovni preporod. I onda Panj dobije crveni karton i sve u propasti. Ali neću dugo o njima. I onda samo za kraj, prije nego završim sa Ovsjedom, jer danas sam gledao sve tekme Premier Lige, brate. Počeo sam s Unitedom i me i završio na Brentfordu i Bormutu. I te dvije utakmice ću ispomenuti. Moram spomenuti ovo kriminalno suđenje u Premier Ligi i dalje. Iz kola i, kol, i u kolo je sve gluplje i gluplje. Nevjerojatno. Prvo sa so United City. O, o, ona katastrofa od gola Brune. Znači to se ne ne postoji svijet u kojem se to može ne dosuditi kao offside. Rashford utječe na igru nedormalno koliko. Ederson se prema njemu, pošto ovaj trči doslovno na loptu namješta da bi obranio. On doslovno skače oko lopte, trči oko nje, gradi jednog igrača i Bruno na kraju uzme i zabije gol. Apsolutno utjecanje na igru u svim u svom mogućem smislu, brate. Šokantno. Velika većina Unitedovih navijača, čitao sam komentare, i on oni govore, brate, da to ne može nikad biti gol, samo ovi rijetki, zatucani, brate, i nahajpani govore da nije, ali velika većina, stvarno, Unitedovih navijača govori da nema šanse da ovo mo može u ikad, brate, biti gol. Nevjerojatno da to nije pregledano i, i da je uopće dosuđeno, i ako je pregledano da je dosuđeno ovako, čovjek utječe na igru, točka, nema uopće rasprave. I onda Brentford protiv Bournemoutha, na to nije penal. čovjek uzme loka, brate, i, i njegovu od stopera, njegovu ruku i on njega doslovno vuče. Vuče ga dva metra, ga vuče i onda se sruše zajedno ovega povuče jer je pado i to se dosudi kao Tonijev penal. Katastrofa, sine, katastrofa. Doslovno mi dođe da ne utakmice. Evo, takva je situacija. Brate, postoji var, a sve gluplji i gluplji su. Šokantno, šokantno. To je to ljudi moji danas, sad kad sam malo izbacio svoj bijes. Ostanite mi brutalni kao što jeste i vidimo se sljedeći put. Pozdrav!